kako sam rekao predsjedniku vlade, naš je fokus na unutarstranačkim izborima i naš je cilj zapravo ući u rujan i listopad apsolutno spremni, maksimalno spremni s obzirom na okolnosti kako bi realizirali zadatke koji su pred nama kroz izvršnu i zakonodavnu vlast, a jednako tako pripremiti se za lokalne izbore. Stranačka tijela će po ovim izborima donijeti odluku o tome kakav je stav Domovinskog pokreta vezano za izbore za predsjednika Republike Hrvatske. Do tad su, jednostavno ne može biti drugačije, sve opcije na stolu. Ono što mogu prejudicirati je ona ista priča koju sam vrtio i uoči parlamentarnih izbora i koje smo svi mi iz Domovinskog pokreta govorili, a to je da neke opcije poput Možemo ili SDSS-a nisu opcija. Međutim, SDSS-a ovoj priči ni nema, Možemo će biti, ali to vam je jasno da nisu opcije koje mi možemo podržati. Na koji način iskoristili svoju poziciju i poslali poruku svima drugima na stranu? Da, pa što bih htio istaknuti tu, dakle, nitko ne dovodi u pitanje, dakle, zakonitost te odluke. Znači, ona je u potpunosti zakonita. E sad, postavlja se pitanje i kažem, ukoliko je to itko govorio iz Domovinskog pokreta, volio bih da se potpisao, pa stajao iza toga, međutim, ajmo ovako odgovoriti na pitanje. Jer 30 dana nije dovoljno. 30 dana, ne makar kakvih 30 dana, 30 dana tijekom ljeta, ljetne stanke. Dakle, kad imate sve vrijeme ovoga svijeta, kada su ljudi opušteni, u odnosu na period rujan, listopad, kada izvršna vlast i zakonodavna vlast kreće, kad se nema vremena disati. Znači, maksima, a da ne govorim o situaciji eventualnih izbora u predkampanji. Znači, to je suicid. Znači, taj netko, je li moglo biti duže? Zašto duže od 30 dana? Pa nije bilo dovoljno i 15 dana. Znači, termin ljeta da će se po moru birati, dakle, do 26. je rok za prijavu. Koliko je ljudi 26. kolovoza na godišnjem odmoru. Dakle, mislim da su to razlozi nekih, da li izmišljeni, da li tih neimenovanih izvora, jesu li oni članovi Domovinskog pokreta, nisu, meni je to nevažno. Ono što je u suštini bitno, Domovinski pokret ima svoj statut, ima svoje akte, ima s tim. Dakle, apsolutno, dakle, o tome svi znaju sve. I nisam, mislim da ste me dovoljno upoznali i da niste čuli nikakve disonantne tonove od vodećih ljudi u stranci, tako da, apsolutno, u tom smislu nemam temu za razgovor. Uočavam već izvjestan broj mjeseci, dakle, jedan dio medija je uporno pričao kako Domovinski pokret ima vladare u sjeni, kako Domovinski pokret, kako je predsjednik stranke, dakle, kako sam ja neka lutka na koncu, a neko iz sjene, iz pozadine vuče poteze. Nikad taj netko nije došao do mene, niti me itko od tih medija usudio se otvoreno pitati o tom.